Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. Isus se s učenicima povuče k moru. Za njim je išao silan svijet iz Galileje i iz Judeje, iz Jeruzalema, iz Idumeje, iz Transjordanije i iz okolice Tira i Sidona. Silno je mnoštvo čulo što čini i nagrnulo k njemu. Stoga reče učenicima, neka mu se zbog mnoštva pripravi lađica, da ga ne bi zgnjeli. Jer mnoge je ozdravio, pa su se svi koji bijahu pogođeni kakvim zlom, bacali nanj da bi ga se dotaknuli. A nečisti duhovi, čim bi ga spazili, padali bi predanj i vikali, ti si sin Boži. A on im se oštro prijetio da ga ne prokazuju. Hvala Isuse Marija, braćo i sestre. U današnjem kratkom odlomku iz Markova evanđelja čujemo opis Isusova djelovanja po sebi. Nije to ništa drugačije od drugih opisa koje smo imali prilike čuti u evanđeljima. No u ovome odlomku ima nešto zanimljivo. Jedna riječ posebno mi je zapela za oko. Baciti se. Oni koji su bili bolesni, koji su imali bilo kakvih nevolja u životu, a nisu mogli doći do Isusa zbog mnoštva, što su učinili? Bacili su se na Isusa. Doslovno grčki tekst kaže, pali su na njega. Kako neobična riječ, pasti na Isusa. Ja sam se jučer spotaknuo, razbio ruku, prst, povrijedio. Mi ljudi imamo iskustvo pada. Ne volimo pasti, znamo da pad boli. Znamo da boli nekad pasti, baciti se u naručje druge osobe, jer možda ta druga osoba neće nas dočekati. Isus poznaje to naše iskustvo, iskustvo pada. No nekada je to jedini način. Isus želi da time učinimo iskorak vjere, da vjerom se bacimo u njegovo naručje. Poput one vježbe gdje se ljudi bace unazad, a netko ih uhvati na ruke. Upravo to Isus želi s nama. Vježbu povjerenja. Baci se na mene, u moje ruke, uhvatit ću te. Jer mi kada padnemo, kada se spotaknemo, kada se udarimo, to boli. A to nitko ne želi. I zato se bojimo baciti se u Isusove ruke. Ali oni koji se bace na Isusa, koji se bace u njegovo naručje, ozdravit će. I to su vidjeli mnogi. I to su činili. Zanimljivo, pred Isusom padaju i oni koji su imali zloduhe. Zlodusi se moraju pokloniti pred Isusom, jer poznaju njegovu silu, njegovu moć. Izgleda kao da svi pred Isusom padaju. Ali nije tako. Ipak su neki stajali. A stajali su oni kojima je u srcu bila oholost, koji se nisu znali i mogli poniziti pred Isusom. Stajali su oni koji su Isusa prosuđivali, koji su Isusa htjeli osuditi. Stajali su mnogi i svojim stajanjem sprječavali druge da dođu bliže Isusu. Zato, brate i sestro, preispitaj ti sebe. Je li tvoje stajanje plod oholosti? Je li tvoje stajanje prepreka nekome da dođe bliže Isusu, da ozdravi? A ako imaš nevolju kakvu u životu, preispitaj se. Imaš li vjere baciti se Isusu u naručje? Imaš li vjere ozdraviti? Jer Isusov dodir i ta vjera koja nas do Isusa dovodi, liječi. Ako nemaš tu vjeru, brate i sestro, moli za nju. Moli da ti Gospodin da dovoljno vjere da se možeš baciti Isusu u naručje. Amen.